Naime, iz niza razloga naprosto smo procijenili da bi trebalo iskomunicirati neke stvari koje se odnose na nacionalne ispite učenika osmih razreda prije svega, zbog širokog interesa javnosti, učenika, roditelja, učitelja, pa i ravnatelja, a naravno i svi drugi koji su iz različitih razloga zainteresirani. Naime, što se tiče nacionalnih ispita, od srpnja 2021. godine, mi smo dakle krenuli u pripremu nacionalnih ispita prije svega za 81 eksperimentalnu školu koju smo tijekom rujna i listopada definirali temeljem kriterija reprezentativnosti. U listopadu mjesecu smo izabrali i članove stručnih radnih skupina koje su radile ispite za eksperimentalnu provedbu nacionalnih ispita kako za učenike četvrtih razreda, odnosno ove godine već petih u listopadu, od 10. do 12. listopada. I kao što znate, od 2. do 6. listopada proveli smo nacionalne ispite za učenike osmih razreda. Već mjesecima i prije provedbe u eksperimentalnim školama, u dogovoru s našim ministarstvom, donesena je odluka dakle, da se nacionalni ispiti provode za učenike osmih razreda u svih 923 osnovne škole. I Nacionalni centar to ja osobno već mjesecima komuniciram, bilo prema javnosti, ali naravno i prema ravnateljima, odnosno zaposlenicima osnovnih škola. I u tom pogledu moram priznati da nije me iznenadilo da su najave provedbe nacionalnih ispita izazvale veliku pozornost i interes, što je dobro. I u tom pogledu mi u Nacionalnom centru imamo vrlo jasno dakle, isplanirane sve aktivnosti koje vode ka tome vremenu u kojem ćemo provesti nacionalne ispite od 6. do 10. ožujka za učenike četvrtih razreda iz hrvatskog matematike, odnosno prirode i društva, i od 13. do 31. ožujka za učenike osmih razreda pokušat ću redom, dakle, hrvatski, zatim matematika, engleski, onda biologija, fizika, geografija, kemija i konačnici povijest. Dakle, tim redom, ako ste gledali u kalendar, dakle, isplanirali smo to na način da svaki drugi dan, dakle, učenici pišu ispite i da jednostavno u tom smislu, dakle, damo mogućnost, nazovimo to predahnu. I evo u tom kontekstu odmah ću reći, već smo komunicirali, ali ići ćemo i dalje s uputama ravnateljima škola, da učitelji u te dane ne planiraju pisane provjere kao što je to inače uobičajeno temeljem plana učitelja vrednovanja učeničkih postignuća kroz redovitu nastavu, uz preporuku dakle, da u dane pisanja ispita učenici imaju dakle, još određen broj nastavnih sati da bi mogli zadovoljiti normu dakle, nastavnog dana, ali da to ne budu opet sadržaj, odnosno nastavni sati koji će tražiti od učenika neka dodatna, rekao bih, napregnuća, nego da budu dakle, nastavni sati koji će biti u izvjesnoj mjeri, a ima takvih predmeta i opuštajući za učenike.